Dobar dan, ja sam Vesna Mačković. U svom umjetničkom radu bavim se suvremenim plesom, kazalištem, videom i umjetnošću zvuka. Pokrećem društveno angažiranu neprofitnu umjetničku organizaciju Arktik, Institut za budućnost. Stvarat ćemo kazališne radove, koncerte, izložbe i organizirati radionice kako bismo kroz umjetnost dali glas onim ljudima i temama koje se premalo čuje. Zašto? Želimo osvještavati najširu publiku o diskriminaciji na osnovi spola i seksualne orijentacije, nacionalnosti i invalidnosti. Želimo imati ulogu u utjecanju na politike koje bi trebale donijeti promjene u području manjka dostojanstvenog liječenja kronično oboljele djece i odraslih, podržavati socijalizaciju starijih osoba te potrebu poticanja ekološke brige za našu planetu. Kao osoba koja je i osobno proživjela sva ova diskriminirajuća iskustva, vidim potrebu za povećanjem prisustva ovih tema te ćemo pritom koristiti umjetnost kao naš medij. Do sada sam kreirala kazališne i video radove koji su govorili o korupciji, Sisak, čuješ li me? Izolaciji, paraolimpijadi, nevidljivosti istinske umjetnosti u vremenu bučne pop kulture. 3, 2, 1, Krleža! Cenzuri, lažnom patriotizmu, modernom ropstvu. Obožavaš li svoju tvrtku? Jesi li efikasna? Homofobiji, pravima životinja, zagađenju, ali i ljubavi te ljepoti naše planete. Slušaj ga. Nastupala sam širom svijeta. No sou seu palhaço de palavras. Leve com cuidado. Morreu. Virada. Dobro moje riječi. Mokrijat tında. Čuješ li? Nakon što sam s mojim radovima nastupala i surađivala na 4 kontinenta, Europa, Sjeverna i Južna Amerika, Azija, osjetila sam potrebu da moju umjetnost dovedem kući. Uslijed loše ekonomije, posljedica postratne korupcije i erozije podrške kulturnom i umjetničkom razvoju društva, ne možemo ostvariti naše vizije bez dodatne pomoći. Godinama sam velik broj mojih radova financirala sama. To više nije moguće, a institucionalna podrška je nedovoljna. Tu nam vi možete pomoći. U prvoj godini planiramo proizvesti 8 projekata. 2 kazališne predstave o kapitalizmu i pravima životinja. Plesni projekt koji uključuje starije osobe. Aktivistički glazbeni album i prateći koncert. Radionicu slikanja i prateću izložbu u kojoj će sudjelovati lokalna i migrantska djeca.
literarni projekt za osnovne škole na temu Zašto volim sve ljude, inicijativu Umjetnost dostupna svima, putem koje ćemo dovesti kazališne predstave i koncerte na udaljene hrvatske otoke i ruralna područja, performans na temu nedostatka lijekova za kronično oboljele, te po potrebi i hitnoći brze aktivističke performanse kroz gerila pristup. Naši kazališni i plesni projekti bit će pristupačni za djecu, starije, kao i za osobe s invaliditetom. Naša umjetnost neće biti ekskluzivna samo za profesionalce određene starosti, fizičke sposobnosti ili edukacije. Pomozite nam da budemo glasnici dobrih stvari i neophodnih promjena. Trebamo vas da nas podržite i čuvate nam leđa. S vašim donacijama financirat ćemo 8 umjetničkih projekata u prvih godinu dana, zaposliti na puno radno vrijeme jednog producenta ili producenticu, te pokriti troškove marketinga i internetske stranice. Također možete pridonijeti i pomaganjem da se glas o ovoj kampanji proširi kako bismo ostvarili ove projekte i osvijestili hitnost za pozitivne promjene u društvu. Donirajte i dijelite. Hvala svima!